Pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu Crown 4. Danas ćemo govoriti o predstavljanju izraelskog protuoklopnog sustava Spike na hrvatskim Patrijama Kro 30L, stoga ostanite do kraja kako bi kasnije u komentarima rekli svoje mišljenje. Elbit Systems UT30 MK2 je konfigurabilna, besposadna kupola koja dodaje visoko učinkovitu vatrenu moć borbenim oklopnim vozilima bez ugrožavanja sigurnosti posade. Dizajn ove kupole utemeljen je na uspjehu potpuno borbeno dokazanih kupola, koje koriste brojne oružane snage diljem svijeta, a UT30 MK2 je najnovija generacija kupola koje je razvio Elbit Systems. Njezin modularni dizajn omogućuje jednostavnu modifikaciju kupole, odnosno konfiguraciju bez posade i s posadom. S vrlo niskim profilom UT30 MK2 obuhvaća širok raspon oružnih sustava, protumjera i napredno elektrooptičkih sustava. Sve je razvijeno unutar tvrtke Elbit Systems kako bi se pružila pouzdana vatrena moć visokih performansi na bojnom polju. Glavno računalo kupole, višenamjenski zasloni i senzori kupole izračunavaju optimizirane podatke prilikom paljbe, poradi pojačane vjerojatnosti pogotka u svim scenarijima. Stabilizirani sustav s električnim pogonom ili EDSS uključuje pogon kupole za okretanje i elevaciju s polugama za upravljanje za ciljača i zapovjednika, te žiroskopima za topiv i kupolu za autonomnu stabilizaciju. Ciljnik za ciljača i zapovjednika sadrži dnevne HD, TV i termalne kamere. Ciljnici su potpuno stabilizirani za naprednu sposobnost stabilizacije i imaju dva neovisna automatska tragača cilja za poboljšanu vjerojatnost pogotka kod napada na cilj. Kupola UT30 MK2 je u potpunosti integrirana i interoperabilna s Elbit Systems BMS-om ili onim koje posjeduje kupac. Na kupoli se nalazi 8 bacača dimnih kutija tipa Wegman, protuoklopno vođeni projektili i laserski upozorivači koji su potpuno integrirani u sustave upravljanja kupolom i upravljanje paljbom. Ovo omogućuje brz odgovor na različite razine prijetnji s različitim razinama reakcije, odnosno od automatskih pokreta kupole, automatskog ispaljivanja i ispaljivanja dimnih kutija. Primarno oružje kupole je Top Bushmaster MK44 kalibra 30 mm i dometa 3 km, a kao sekundarno naoružanje spregnutu strojnicu M240 kalibra 7,62 mm s efektivnim dometom od 1100 metara. Modularni dizajn kupole omogućuje integraciju i drugih sustava naoružanja. Kupola se u potpunosti nalazi iznad vozila čime ne ugrožava oklopnu zaštitu i štedi postojeći prostor, te pruža poboljšanu svijest o situaciji pod zatvorenim otvorima i lako se prilagođava širokom rasponu vozila. S elektrooptikom dizajniranom isključivo za primjenu na kopnenim platformama i potpunom balističkom zaštitom, kupola nudi mogućnost punjenja iznutra, rad u pomoćnom sustavu te mogućnost trenutne reakcije. Elbit Systems je svjetski lider u području besposadnih kupola, s borbeno dokazanim rješenjima integriranih u niz borbenih oklopnih vozila koja koriste brojne oružane snage svijeta, uključujući članice NATO-a i druge. U dvije osi električni stabilizirana kupola dizajnirana je za gađanje pokretnih i nepokretnih ciljeva, a napredni sustav upravljanja paljbom omogućuje učinkovito djelovanje danju, noću i u svim vremenskim uvjetima. Mogućnost individualnih ciljnika za ciljača i panoramskog za zapovjednika, od kojih je svaki neovisno stabiliziran, dakle svaki posjeduje vlastiti upravljački blok, omogućuje sposobnost lovac ubojica. UT30 MK2 se može lako pretvoriti u konfiguraciju s posadom, budući su svi podsustavi identični i modularni, te pružaju jednake mogućnosti, što omogućuje kupcu prilagodbu izborom rješenja s posadom ili bez za svoja vozila. U nastavku pogledajmo detaljnije o protuoklopnom sustavu Spike. Spike je proizvod izraelske tvrtke Rafael Advanced Defense Systems iz Haife, a uključuje skupinu protuoklopnih i protupješačkih projektila različitih dometa. Spike je višenamjenski protuoklopni vođeni raketni sustav koji se ispaljuje s tronošca, a pripada trećoj generaciji poznatoj kao ispali i zaboravi, odnosno Fire and Forget. Sustave koriste vojnici pješaštva, specijalne snage za brzo djelovanje i posade u helikopterima. Obitelj Spike uključuje Spike SR s dometom od 800 metara, Spike MR s dometom od 2500 metara, Spike LR s dometom od 4000 metara i Spike ER, ranije poznat kao NTD Dundee, s dometom od 8000 metara. Spike LR i Spike ER se mogu ugraditi na laka borbena vozila, a dostupan je i paket za montažu Spike ER na helikoptere. Raketni sustav Spike trenutno je u proizvodnji i u službi izraelskih, nizozemskih, čileanskih, kolumbijskih, finskih, njemačkih, poljskih, talijanskih, peruanskih, španjolskih i singapurskih oružanih snaga. Paljbena postaja kom se koristi pješaštvo sastoji se od zapovjedno-lansirne jedinice,
odnosno CLU, termalnog ciljnika TS te tronošca i identična je na inačicama Spike MR i Spike LR. Sustav Spike je spreman za uporabu za manje od 30 sekundi. Operator zahvaća cilj i postavlja ciljnik na cilj koristeći dnevni ciljnik s povećanjem od 10 puta i vidnim poljem od 5 stupnjeva ili termovizijski noćni ciljnik sa širokim i uskim vidnim poljem. U načinu pali zaboravi operator aktivira projektil, zaključava tragač na cilju i pritisne tipku za lansiranje. Projektil se automatski pokreće prema cilju bez ikakve dodatne interakcije, a ova sposobnost ispali zaboravi omogućuje operateru premještanje na novi vatreni položaj ili ponovno punjenje za sljedeći napad. Ponovno punjenje traje manje od 15 sekundi. Nakon lansiranja projektil slijedi uzdignutu putanju i kako se približava cilju ponire prema dolje kako bi uništio cilj. Uzdignuta putanja i tandem visoko eksplozivna bojna glava omogućuju probijanje projektila u tenkove opremljene eksplozivnim reaktivnim oklopom. Projektil ima 4 pravokutna peraja za aerodinamičku kontrolu na stražnjoj strani, te 4 krila na nešto više od polovice od nosa do repa po duljini tijela. Razvijaju se odnosno rasklapaju dok projektil napušta lansirni kontejner. Sustav navođenja se nalazi u nosu projektila Spike, a sastoji se od uređaja s nabojom i infracrvenog tragača. Infracrvena slika pruža veću osjetljivost i poboljšane karakteristike odbijanja toplinske pozadine za rad u svim vremenskim uvjetima danju i noću. Spike MR inačica srednjeg dometa prijenosni je protuoklopni raketni sustav s dometom od 2,5 km. Može imati opciju upravljanja ispali, promatraj i ažuriraj način rada ako je to potrebno. Spike LR je prijenosni protuoklopni oružni sustav s dometom od 4 km, kojim se može upravljati u načinu ispali i zaboravi te u načinu rada ispaljivanja, promatranja i ažuriranja pomoću podatkovne veze optičkim kablom. Spike LR je upravljen optičkim sustavom za navođenje s podatkovnom vezom, koji šalje podatke raketi iz lansirnog sustava i dostavlja ciljaču podatke od tragača. Operator može ažurirati svoju ciljnu točku dok je projektil u letu, pomoću optičke veze. Uz ažuriranje informacija o ciljevima, podatkovna veza omogućuje operateru mijenjanje cilja i također prima obavještajne podatke u stvarnom vremenu i procjenjuje štetu tijekom borbenog djelovanja. Sustav Spike može raditi u načinu rada ciljana na nevidljiv cilj, odnosno non-line of sight, te omogućuje operateru djelovanje iz zaklona. Spike LR, koji se također može instalirati na laka borbena vozila, može se koristiti za uništavanje tenkova, oklopnih vozila, ojačanih skloništa i nisko letećih sporih ciljeva poput helikoptera. Verzija povećanog dometa Spike R, koji kod ovog projektila iznosi 8 km, također ima veću bojevu glavu. Namijenjen za montažu na laka borbena vozila, no može se skinuti i postaviti na tronožac. Paket uključuje Spike R rakete, lanser sa sustavom odabira ciljeva, računalom za upravljanje misijama i postajom operatera posade. Dvosmjerna optička podatkovna veza omogućuje Spike R ispali, zaboravi i ispali, promatraj i ažuriraj način rada. Operator dakle ne mora zahvatiti cilj prije lansiranja, nego može odabrati cilj nakon lansiranja i usmjeriti projektil na najranjiviju točku cilja, te nakon toga aktivirati način rada ispali i zaboravi. Rafael je razvio verziju Spike R s bojnom glavom za prodor, eksploziju i fragmentaciju, koja eksplodira tek nakon prodiranja u cilj, minimalizirajući tako kolateralnu štetu. Lanser za projektile Spike R može se ugraditi na razne helikoptere, uključujući AH-64 Apache, koji može nositi 16 projektila, AH-1S Cobra, A-129, MD-500, Mi-24 i druge. Spike NLOS višenamjenski elektrooptički raketni sustav s bežičnim prijenosom podataka u realnom vremenu, domet od 25 km. Projektili Spike NLOS mogu biti opremljeni različitim bojnim glavama posebno pogodnim za djelovanje u urbanom okruženju i sukobe visokog intenziteta.
Podsjetimo za početak kako je nabava sustava Spike započela 2019. godine, procijenjenom vrijednosti 8 milijuna kuna s rokom isporuke sredinom 2020. godine, no zbog komplikacija u procesu nabave pojavila su se određena kašnjenja. 6. listopada 2022. godine na vojnim poligonima Josip Markić kod Knina i Eugen Kvaternik kod Slunja održana je vježba pod nazivom Patria 22, gdje je po prvi puta u povijesti hrvatskog borbenog oklopnog vozila i od hrvatske posade lansiran moderni protuoklopni projektil. Naime, izvršeno je bojno gađanje upravo protuoklopnim projektilom iz sustava Spike LR, čije smo detalje obradili ranije u videu, instaliranog u daljinski upravljanu oružnu stanicu borbenog oklopnog vozila Patria Cro 30L. Bojno gađanje je provedeno uz nadzor instruktora iz Oružanih snaga RH i Slovenske vojske, kojom prilikom je posada iz sastava druge mehanizirane bojne gromovi gardijske mehanizirane brigade precizno pogodila cilj. Obuka više posada BOV Patria Cro 30L provedena je zahvaljujući suradnji sa saveznicima, odnosno pripadnicima Slovenske vojske, budući se Spike izvjesno vrijeme nalazi u operativnoj uporabi unutar Slovenske vojske. Najvećim dijelom obuka posada i samim time instruktora unutar Oružanih snaga RH provodila se na simulatoru u Sloveniji, ali u vojarnama u Hrvatskoj. Provedenim bojnim gađanjem, odnosno obukom i na kraju nabavkom ovog sustava, Oružane snage RH su dosegnule novu sposobnost i podigle razinu obučenosti posadama na Patrijama Cro 30L. Uvođenjem protuoklopnog sustava Spike LR u operativnu uporabu unutar Oružanih snaga RH svakako se pojačavaju protuoklopne sposobnosti Hrvatske kopnene vojske, koja je do sada bila ograničena na sustave naslijeđene iz bivše JNA. U komentarima napišite svoje mišljenje na ovu, prijedloge za nove teme i vidimo se u nekim od sljedećih videa. Ako još niste, pogledajte moja ostala videa. Hvala vam na gledanju.